Masonerija ili slobodno zidarstvo kao tajne interesne organizacije sa svojim specifičnim ritualima javljaju se u Europi već u 15. stoljeću. No prva velika loža Engleske osnovana je u Londonu 24. lipnja 1717. što je ujedno službeni datum početka masonerije. Nošeni idejom liberalizma i prosvjetiteljstva, vodeći ljudi iz političkog, ekonomskog i kulturnog miljeja počeli su diljem Europe osnivati masonske lože s ciljem promicanja svojih interesa i pomaganja svojim članovima. Ideja masonerije prešla je i preko oceana, tako su George Washington i gotovo svi su potpisnici Deklaracije o američkoj neovisnosti bili članovi masonske lože. Masonstvo je oduvijek bilo obavijeno velom mistifikacije, poglavito zbog ekskluzivnosti, specifičnih rituala inicijacije, znakova poput šestara, oka, kutomjera i tajnog pozdravljanja. Već 1759. časnici su u Glini osnovali prvu masonsku ložu u Hrvatskoj, Ratno prijateljstvo, a 1777. u dvorcu Brezovica osnovana je velika hrvatska loža na čelu s velikim meštrom grofom Ivanom Draškovićem. Diljem Hrvatske počele su nicati lože, a nakon što je mason Ignjat Martinović pokušao pokrenuti revoluciju po uzoru na Francusku, u Habsburškoj monarhiji one su zabranjene. Ponovno su počele djelovati potkraj 19. stoljeća. Masone se često optuživalo da žele osvojiti vlast i narod okrenuti od Boga, pa su se našli na udaru kako crkve, tako i represivnih režima poput nacizma, koji ih je optužio da su sudjelovali u svjetskoj židovskoj uroti. Za vrijeme NDH sve su lože bile zabranjene, a mnogi masoni su svoje članstvo platili životom. Tek nakon osamostaljenja Hrvatske, masonstvo više nije zabranjeno, pa tako danas u sklopu Velike lože Hrvatske djeluju lože grof Ivan Drašković, Hrvatska vila i Tri svjetla.